ono što bih htio naglasiti, da nismo tako brzo krenuli u tu stvarnost da zaštitimo taj zid prema katedrali. Onaj potres koji se dogodio nedavno, 3,5, pitanje što bi se dogodilo u samom dvoru. U ovom trenutku procijeniti štetu. Vidjeli ste i sami, ono što će sada prvo trebati napraviti snimku samog stanja cijelog dvora i nadbiskupskog duhovnog stola. Nakon toga će ju statičari morati dati svoje mišljenje i svoj projekat kako osigurati kuću da bi ona bila u budućnosti za život unutra. Ne, znači jako teško reći procjenu koliko je materijalna šteta. U ovom trenutku radimo snimak štete, kako sam rekao i gore. Znači, snimamo pukotine, snimamo oštećenja, mjerimo sve skupa. Sutra kreće i lasersko skeniranje čitavog prostora i fotogrametrijsko snimanje izvana. To je tim koji se uključio. Do kraja mjeseca bi trebalo imati snimak gotov. I računamo da ćemo onda moći tekar sagledati opseg šteta i zapravo ići u rješenja koja bi mogla na koji način osigurati čitav objekt. Ključno je da objekt osiguramo statički, a naravno jako bitna stvar je ono što definitivno svi uključeni trenutno ovaj projekt žele i imaju namjeru, da sačuvamo objekt u ovakvom povijesnom izgledu i povijesnom identitetu kakav je. Generalno čitav objekt ovakve veličine da je ovako oštećen, mislim da je jedan od najjačih oštećenih objekata.